Dobar večer. U Otvorenom raste broj poginulih u strašnim poplavama u Bosni i Hercegovini. Spasilačke službe, među kojima i tim iz Hrvatske, u izuzetno teškim uvjetima neumorno tragaju za nestalima. Ima li nada da će se pronaći još preživjelih? Kakve su sve posljedice razornih poplava u Bosni i Hercegovini? Naši gosti redom večeras. Prvi nas čeka kod Jablanice u bazi Hrvatskog modula, gospodin Damir Barić. Dobar vam večer. Dobar večer, pozdrav gledateljima i ekipi u studiju. A u našem zagrebačkom studiju gospodin Tomislav Novosel iz Hrvatskih voda. I gospodin Marko Rakovac, HGSS. Dobar večer. Nadamo se tijekom večeri dobiti i u Sarajevu glavnog tajnika Crvenog križa i krsta Bosne i Hercegovine. Za sad imamo problema malo sa vezama. Idemo najprije do hrvatskog tima u Jablanice. Gospodine Bariću, vas ćemo prvoga da vas možemo i pustiti da se prvi odmorite. Kako je prošao današnji dan i što ste radili? Današnji dan je prošao prije sat vremena. Smo se vratili u bazu. Bili smo u području Butorović polja gdje je bujica odnesla par kuća i ima stradalih i onda smo to pretraživali i tokom dana sa dronovima, posadnim psima i vizualno sa ljudstvom. Traga se za desecima nestalih zapravo još uvijek. Kakve su nade da će se preživjeli još naći? Znam da je to dosta nezahvalno pitanje, ali evo, iz vašega iskustva, što kažete? Prognoze su nezahvalne, ali u svemu sudeći, nažalost, rijetko je da će se naći preživjeli osobno. Kako su protokoli? Dokad će potrebati potraga? Pa gledajte, potraga ovisi o puno faktora, ali tragat će dok se vidi da nema više smisla dalje tragati, da će se dalje sa mehanizacijom teren čistiti, tako da broj ciljanih osoba su mještani koji su se zatekli tu, a imamo i osobe u tranzitu, tako da teško je sad govoriti o koliko, za koliko točno osoba tragamo i kada će se to završiti. Kakvi su vam uvjeti na terenu, gospodine Bariću? Uvjeti na terenu su nam, mogu reći, idealni. Mi smo samodostatni kad dolazimo u bilo koji prostor. Plus toga, domaćini su nam stvarno izašli u susret, gdje im se zahvaljujem. Ne fali nam ništa. Svi članovi hrvatskog tima su zdravi, potražni psi također. Oprema isto i vrijeme nas je poslužilo sve, samo evo, nažalost, u takvim uvjetima radimo koji su teški. Dajte vam malo predstavite tim, koliko vas je, koliko, kakvi ljudi, kakve funkcije, što sve točno tko radi? Imamo 37 ljudi, dva potražna psa, došli smo se sa 17 vozila i dvije prikolice. Ljudi su svi osposobljeni, certificirani za potrage u vodama, ruševinama, tako da su svi stručni, dugo se skupa obučavamo, vježbamo, imamo iskustva iz puno dosadašnjih misija od Petrinje, Turske i tako dalje. Uglavnom, ekipa je super. Još je međunarodnih timova na licu mjesta. Kako funkcionirate? Kako se podijele zadaci? Mi super funkcioniramo. To su timovi naših kolega s kojima se obučavamo dugi niz godina, koji se jako dobro poznamo i nažalost se srećemo u ovakvim situacijama, tako, ali nikakvih problema, bez problema skupa surađujemo, svi smo prošli, standardizirani smo u istim vrstama rada, tako da uopće problem nije. Kakav je plan, dokad bi hrvatski tim trebao ostati na licu mjesta? Pa gledajte, dok nas ne povuku nazad, mislim, mi bi ostali koliko god treba ljudima pomoći, imamo neke svoje ograničenja s obzirom na tu našu opremu, ali možemo ostati duže ako ima smisla, jer mi smo došli ljudima pomoć sa svojim specijalnostima koje imamo. Naravno, ako bude trebalo to za neke druge stvari, možda neće biti smisla da budemo dugo, nego da budemo učinkoviti sa ovom opremom koju imamo i da pomognemo na najbolji mogući način. Sad je odmor, kada je ujutro ponovna akcija, kad krećete? Pa sve ovisi o situaciji. Situacija se na terenu mijenja iz trenutka u trenutak, ali obično rano jutro krećemo da nam ostane vidno vremena dovoljno da se adekvatno iskoristi. Gospodine Bariću, hvala vam što ste nam se uključili večeras u Otvoreno. Pozdravljamo i ostatak ekipe. Rekli ste da gledaju u susjednoj prostoriji televiziju, pa evo, pozdravljamo i njih i nadamo se da će biti dobrih vijesti. Sretno u vašem radu. Hvala također i vama. Sve najbolje i vidimo se. Lijepi pozdrav.
Hrvatski crveni križ također je ponudio pomoć u ljudstvu, međutim ona za sad nije potrebna, međutim potrebna je pomoć u novčanim sredstvima, prikupljeno je već dosta sredstava i na žiro računu i putem poziva građana, evo što su nam kazali u Crvenom križu. Do sada je prikupljena su značajna sredstva, gotovo 70.000 eura putem žiroračuna. Taj novac smo odmah proslijedili još danas kolegama da imaju na raspolaganju, a putem telefona je zabilježeno gotovo 100.000 poziva, što znači da će biti uplaćeno gotovo 90.000 eura i putem telefona, što ćemo isto tako što skorije poslati kolegama. Informacija iz Bosne i Hercegovine je da se neće prikupljati materijalna pomoć, pa upravo zato molimo građane da se oni koji mogu i žele izvrše uplate kako bi taj novac poslali što prije kolegama u Bosnu i Hercegovinu da mogu kupiti za ljude u potrebi i pomoći stradalom stanovništvu. Uvijek u slučajevima kada šaljemo novac, novac će biti korišten isključivo za one aktivnosti koje obavlja Crveni križ, a to je dostava hrane, higijene, sredstava za čišćenje i sušivača, ali isto tako i psihosocijalnu podršku. Idemo do Sarajeva, tamo bi s nama trebao biti večeras gospodin Hodžić, glavni tajnik Crvenog krsta križa Bosne i Hercegovine. Gospodin Hodžiću, nadam se da se čujemo i vidimo. Dobar vam večer. Čujemo se, lijep pozdrav iz Zagreba i Sarajeva. Gospodine Hodžiću, drago nam je vidjeti vas. Kako je stanje večeras na poplavljenim područjima? Koliko ste ljudi zbrinuli, gdje ste ih smjestili, o koliko ljudi u ovom trenutku brinete? Pa prije svega da pozdravim sve gledatelje u Hrvatskoj i u regiji, da zahvalim svima koji se uključuju u akciju solidarnosti naspram građana koji su nastradili u poplavama Bosne i Hercegovine. Nažalost, imali smo velike žrtve i naravno da sad treba svi da pokušamo da pomognemo stanovništvu koje je ostalo ugroženo i upravo zahvaljujući velikom broju timova kako iz Bosne i Hercegovine, ali i iz Hrvatske, Srbije, Slovenije, Crne Gore i naravno uz međunarodnu pomoć preko mehanizma civilne zaštite i uz pomoć velikog broja volontera, dobrovoljaca, mještana, cijelog sistema zaštite i spašavanja radimo na pronalasku nestalih osoba i nadamo se da ćemo te aktivnosti ubrzo završiti. Veliki izazov još uvijek u Bosni i Hercegovini i svakako je veoma važno dolazak i timova iz susjednih zemalja koji rade traganje i spašavanje u ovoj situaciji. I evo, pored toga, svakako da se radi na osposobljavanju infrastrukture, elektro i telekomunikacija, putnih komunikacija, a svakako da Crveni križ zajedno sa drugim humanitarnim organizacijama, nevladinim organizacijama, dobrovoljcima, prikuplja humanitarnu pomoć kako unutar Bosne i Hercegovine, tako i iz regije. Evo, čuli smo i zahvalnost Hrvatskom crvenom križu građanima Hrvatske na već prikupljenoj donaciji koja je uplaćena na žiro račun i svakako da ostvarujemo onaj dio mandata da olakšamo život građanima koji su imali evo posljedicu izmještanja u ovoj situaciji i svakako da pored prikupljanja humanitarne pomoći radimo i ovaj segment psihosocijalne podrške u ovoj situaciji. Gospodine Hodžiću, možete li nam reći neke brojke koliko je u ovom trenutku ljudi koji su raseljeni, koji su morali biti zbrinuti u nekom privremenom smještaju? Pa vidite, u najviše raseljenih osoba bilo u samoj lokalnoj zajednici u Jablanici, gdje je najveća katastrofa u Donjoj Jablanici. Naravno, tu je Konjic. Poslije toga imamo Kiseljak, Fojnicu, Kreševo. Negdje oko 1200 domaćinstava ukupno je ugroženo ovim poplavama, od čega je veliki dio njih u potrebi. Stanovništvo koje je privremeno izmješteno je smješteno svega u slobodnim hotelima, motelima, dvoranama, školama, a naravno imamo situaciju da ukoliko treba, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice obezbijedilo je određene stanove kao i prihvatni centar u Selakovcu, ali isto tako ne smemo zaboraviti i smještaj kod rođaka, rodbine, prijatelja i srodnika koji je najčešće u ovoj situaciji. Veoma manji broj je privremeno smješten u kolektivnim centrima. Gospodine Rakovac, HGSS znamo da je dio svake ovakve akcije. Prema vašem iskustvu, što je zapravo u ovom trenutku ključno u potrazi za nestalima? Nažalost, vrijeme je prilično odmaklo, te u ovom trenutku je zaista važno sanirati
ne samo pristupne puteve, nego i sa svim mogućim resursima za traganje i spašavanje locirati nestale osobe, tako da ta brojka ipak bude konačna. To je ono što je ključno, i osposobiti mjesto i zajednicu da počne funkcionirati. Tako da vjerujemo da će i u narednim danima i psi tragači i strojevi i teška mehanizacija koja treba doći do tih nestalih osoba to napraviti u najkraćem mogućem roku. O potražnim psima se dosta govorilo ovih dana. Gdje je njihova uloga zapravo ključna? O kojem trenutku? Jesu li oni ti koji su prvi zapravo koje dolaze ili naslute da se negdje nalaze nestala osoba? Teško odgovoriti u tako kaotičnim situacijama je li moguće uopće odmah potražni tim staviti na teren da počne tragati. Ali da, s obzirom da se radi o području koje je puno naplavina, gdje imamo velike naslage, pogotovo gdje su u ovom slučaju bile kuće u potpunosti zatrpane kamenjem, blatom i drugim predmetima koje je donio taj odron. Tu treba naravno tragati sa psima, sa sonarima, i čim se markiraju takve situacije, obilježe, pristupiti iskapanju, odnosno da kako bi se najbrže moguće i došlo do tih osoba. S obzirom da se to i ovih dana radi, ponekad je teško pristupiti, jer tu smo vidjeli i fotografije sa terena gdje je bio jako duboki mulj i uopće bilo teško kretati se po tom području. Pa na taj način psi, tragači i potražni timovi, njihove odiće ne mogu niti pristupiti. Onda tu morate imati dodatne resurse poput čamaca, nekakvih platformi na kojima možete hodati na tako složenom terenu. Rekli ste da se jedan dio terena zapravo sve se to sada iskrutnulo, tako stvrdnulo cijelo to blato. U početku vam je to bila jedna vodena površina pomiješana sa svim tim raznim predmetima, kamenjem, sa tlom, sa tim cijelim klizištem koje je došlo u to područje. Pogotovo ovaj dio oko džamije gdje smo fotografije mogli vidjeti. I kad se to malo iscijedilo, malo se to blato sasušilo, to vam je de facto postalo kao beton. I onda samim time postaje teže pristupiti do eventualnih lokacija gdje bi pas tragač zalajao, gdje bi se to markiralo, i samim time možda je upitno kako može nekakav stroj pristupiti samom iskapanju. Kao što smo vidjeli, to nije nimalo jednostavno. Strašne slike, gospodine Novosav, stižu iz Bosne i Hercegovine. Prije toga smo tjednima zapravo pratili izbivanja u središnjoj Europi. Zaista sve to skupa jako loše izgleda. Hrvatska srećom pošteđena u svemu tome skupa. Imali smo sad ovih prošlih dana i bilo je kuća i naselja koje su ponovno poplavile, ali ništa ovakvih razmjera srećom. Kako je sad situacija večeras? Kako stoje vodostaj i kako je stanje u Hrvatskoj? Dobro ste detektirali. Hrvatska je vrlo dobro prošla u svim ovim nedaćama, ciklonama, najnovijima. A Hrvatska i, rekao bi, i prijašnji godina vrlo dobro prolazi. Neki bi rekli sreća, ja bih rekao čisto sumnjam da je samo sreća. Ja bih rekao da dio zasluga, i to velik dio zasluga, pripada znači vrlo dobrom sustavu na poplavu Republike Hrvatske. Trenutna situacija, znači imali smo u subotu znači izvanredno stanje, znači na Karlovačkom području. Trenutno imamo izvanredne mjere, znači 10 cm iznad razine za uvođenje izvanrednih mjera na području, znači uz rijeku Kupu, Petrinja, Sisak, Letovanić, ali to već znači do sutra očekujemo da to izađe izvan razina izvanrednih mjera obrane od poplava. Sa Savom nemamo nikakvih problema. Na vrijeme smo znači otvorili ustav u Prevlaku, putem koje smo velike dio, znači velike količine savskih voda opuštali u retenciju Lonjsko polje, i samim time smo smanjili znači vodostaje na području Siska za 70-80 cm. Samim time što su smanjili vodostaje rijeke Save, ona ne radi uspor rijeci Kupi i rijeka Kupa lijepo utiče u rijeku Savu, i imamo znači 90 cm do metar niže vodostaje znači rijeke Kupe na području Letovanića, Siska i Petrinje u odnosu na val iz prošle godine i najviše vodostaje iz 2014. godine. Opet je bilo kuća i ljudi koji su ipak bili poplavljeni, ponovno novu štetu doživjeli. Nažalost, evo, prilikom svake poplave, prilikom svake kišne epizode, neke jače bude poplavljenih. Evo, bilo je puno cesta u prekidu na karlovačkom području. Imali smo i sreću, recimo, što se to desilo u dane vikenda. Znači, nije bilo prevelike štete. Djeca ne idu u školu, znači, za dane vikenda. Većina ljudi ne radi. Znači, štete su minimalizirane znači u ovom poplavnom događaju. A samo da spomenemo, znači imali smo peti po veličini vodostaj rijeke Kupe
u zadnjih 100 godina u Karlovcu. Treći po veličini vodostaj rijeke Dobre u Ogulinu. Bilanca znači Ogulinu nekih 20-30 objekata pod vodom. U Karlovcu 30 recimo stambenih objekata pod vodom, nešto malo više gospodarskih. I to većinom znači u onom naselju Prigradskom Brodarci koji nažalost dio mještana pruža otpor znači izgradnji no, trajnom armiranom betonskom zidu koji bih zaštitio. Čak su evo na inzistiranje morali smo maknuti privremenu zaštitu tog naselja sa boks barijerama prošle godine. I desilo se nažalost evo što se desilo. Nažalost evo ima kao što ste primijetili niz ima vikend naselja na potezu od Karlovca do Siska. S obzirom da su sada metar niži vodostaji, kuće su možda i došle u doticaj s vodom, ali puno su manje štete nego prijašnjih godina. U Bosni i Hercegovini je najviše stradalo područje općine Jablanica. Kolega Ilko Barbarić je bio danas na tamo na licu mjesta i snimio razgovor sa načelnikom općine. Pogledajmo. Gospodine Šabanoviću, četvrti je zapravo dan od velike tragedije ovdje u Jablanici. Kakva je danas situacija? Pa situacija je u odnosu na ove prethodne dane malo drugačija. Evo, danas ne pada kiša, što olakšava poslove. Puno toga je urađeno na raščišćavanju terena, puno toga na uspostavljanju komunikacija i prilaska svim onim ljudima koji su ostali odsječeni. Apsolutno je čitavo područje općine Jablanica bilo odsječeno. I naselja međusobno i konekcije sa drugim općinama. Danas su ovdje brojne delegacije, zapravo što bi ono izdvojili, što je najvažnije sada, što je ovdje potrebno ljudima, dolazi vidimo sa svih strana, što je najpotrebnije? Pa ono što je najpotrebnije je da mi završimo ove akcije potrage i spašavanja, da naše ljude, sugrađanke i sugrađane koji se vode kao nestali pronađemo, a poslije toga će ići sve ono drugo, a u toku je istovremeno raščišćavanje, uspostavljanje komunikacija, vodosnabdijevanje, opskrba električnom energijom. Naravno, brojne su tu aktivnosti, veliki broj ljudi je uključen, moram istaknuti da je tu pomoć, međunarodna pomoć, pomoć svih spasilačkih službi iz Bosne i Hercegovine, pomoć svih nivoa vlasti. Jedna vrlo, vrlo teška situacija koja je bila u Jablanici, koja će trajati sigurno još dosta dugo, ali evo tu smo, posljedice moramo sanirati. Koliko službeno osoba još potražuje, odnosno smatra nestalima? Još je 5 lica vode se kao nestala i svaki dan mi imamo briefinge, tu je naravno saradnja i sa policijom i sa spasilačkim službama i civilna zaštita i vojska je tu, tu su oružane snage Bosne i Hercegovine, tu su ljudi iz civilne zaštite Republike Hrvatske, civilna zaštita Republike Slovenije, isto tako timovi za spasavanje iz Republike Srbije. Tako da su tu brojni, jel, međunarodna je akcija i nastavljamo dalje. Vrlo kratko, spominje se kao jedan od potencijalnih uzročnika, pored elementarnih nepogodnosti, kiše i vremenskih nepogodnosti i taj kamenolom. Koliko zapravo ovo tu se može govoriti o uzrocima? Pa ja o tome ne mogu reći ništa. U toku je istraga, istražni organi rade svoj dio posla i neka oni urade sve kako to nalaže zakon i struka. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Bio je to kolega Ilko Barbarić. Mi ćemo ponovno do Sarajeva. Gospodine Hođiću, naveli ste naselja koja su pogođena ovim poplavama. Govorili smo već o broju ljudi. Ima li još uvijek ljudi do kojih niste uspjeli doći? Ima li još uvijek onih koji su odsječeni negdje u svojim kućama? Koliko ljudi vam je na terenu i što sve poduzimate? Pa vidite, sistem civilne zaštite zajedno sa GSS-om vrši potrage i dolazak, odnosno dostavu potreba za ljude koji su bili osječeni, ali u ovoj situaciji možemo reći da skoro do svih mjesta se je stiglo i da se putem upravo oružanih snaga, ja moram istaći veliku ulogu oružanih snaga koja je u ovoj situaciji bila veoma značajna sa ljudstvom i mehanizacijom i svakako da oni olakšavaju probijanje infrastrukture koja je bila problem ili koliko naselja, kako reče načelnik, putne komunikacije su veoma važne i veoma važno bilo doći do krajnjih građana na krajnjim destinacijama koji su bili i bez hrane i bez lijekova i tu su u principu najviše pomogli pripadnici GSS-a i drugi dobrovoljci, i građani naravno i svi oni koji su u ovoj situaciji bili spremni da pomognu jer suština je upravo u tome da dođemo do svih
građana i da im pomognemo i da uspostavljamo dalje sistem jedan kontinuirani zbrinjavanja. Pored humanitarne pomoći imamo i sistem zdravstvene zaštite koji je veoma važan i oni su pokazali ovdje spremnost, imali smo prisustvo i ljekara i u narednom periodu svakako da struktura Crvenog križa intenzivira zajedno sa drugim humanitarnim akterima prikupljanje, sortiranje humanitarne pomoći koja je došla u velikoj količini i u tom kontekstu u narednom periodu ćemo napraviti distribuciju u odnosu na potrebe, a svakako je važno da ćemo od sutra zajedno i sa zdravstvenim sistemom pojačati i psihološku podršku građanima i spasiocima, jer ona je veoma važna u ovim situacijama, to govore iskustva iz poplava, iz zemljotresa, iz Turske, veoma važno da naši i spasioci, a i građani i posebno porodice koje su pretrpjele žrtve imaju određenu podršku u kontekstu mentalnog zdravlja. I svakako dalje razvijamo mehanizam saradnju sa našim prijateljima iz međunarodnog pokreta Križa i polumjeseca, jer ćemo raditi na oporavku nakon ove interventne situacije i u tom kontekstu svakako da je značajna uloga svih partnera i donatora posebno iz našeg segmenta, a to je Crveni križ, Krst ili Crni polumjesec širom regije. Doći ćemo još malo kasnije do toga. Gospodine Rakovac, već smo govorili o toj međunarodnoj suradnji. Kako to onda funkcionira zapravo na terenu? Ovdje su timovi iz više zemalja koji su sada nazočni. Kako se koordiniraju i kako to obično funkcionira da ipak svi funkcioniraju kao jedan veliki tim? Postoje nekoliko načina da se ode u međunarodnu misiju. Prije svega, mi sa zemljama iz susjedstva imamo potpisane bilateralne sporazume. Prije svega, mi kao GSS-om u BiH imamo sporazum o međusobnoj suradnji i pomaganju. Na toj osnovi smo mi u kratkom roku, usudio bih se reći, ako to već bio petak popodne, krenuli za Mostar kako bi se dalje koordinirali sa kolegama i počeli pretragu. Osim toga, imamo i europski sustav civilne zaštite na temelju kojeg zemlja koja treba pomoć zatraži tu pomoć i onda se sam sustav diže i upućuju se timovi, dakle moduli kao što je kolega Barić već spomenuo, koji su samodostatni i na terenu gdje može bitno, ne mora biti komunikacijske infrastrukture, hrane, vode ili slično, mogu djelovati i biti u potpunosti samostalno. Sjećam se, razgovarali smo kada ste bili na misiji u Turskoj, pa kada ste došli pa na licu mjesta baš nije bilo sve kako treba. Čini se ovdje koliko čujemo u Bosni i Hercegovini je sve bilo spremno. Teško je predvidjeti. Moramo imati na umu da ovako velike nesreće i katastrofe u prirodi su kaotične. Te sama uspostava organizacije i stožera koji će davati jasne zadatke na terenu mora biti koordinirana i organizirana. Naravno, da bi to bilo najbolje izvedeno, moramo u preventivi raditi vježbe, surađivati i naravno biti skloni administraciji. Tako da to uzima puno vremena. Nekad, da bi sustav bio učinkovit, treba proteći niz godina vježbe, suradnje, zajedničke terminologije, zajedničke doktrine da bi na terenu svi zajedno bili učinkoviti. Ako se sjetite Petrinje, recimo, tamo je na terenu, odnosno na području Petrinje za vrijeme potresa bilo nemoguće proći zbog siline stanovništva koje je tamo došlo pomagati. U određenom smislu se takva emotivna reakcija dogodila i ovdje u Jablanici. I naravno u tom trenutku službe koje su zadužene za koordinaciju traganja i spašavanja prvo nastoje malo reterirati da se uspostavi određeni red i onda izaći na teren. I sad tu trebamo mi uvijek pronaći pravi kompromis kako brzo početi tragati, a da na terenu nemate strojeve, ljude, volontere koji možda u određenom smislu mogu, uvjetno rečeno, odmoći u jednoj strukturiranoj potrazi za nestalim osobama. Gospodine Novosel, svašta se izgradilo. Volimo graditi, volimo betonirati. E sad, prirodu smo onda usmjerili tamo gdje ona možda nije htjela ići. Koliko imamo krivice zapravo u svim tim objektima koji se grade da nam se onda stvaraju bujične poplave? Je li to jedan dio razloga? Evo, dobro ste primijetili, znači u zadnje vrijeme uz ove velike poplave, uz velike rijeke, znači tipa Sava, Drava, Dunav, Mura, Kupa, prijete nam bujične i posebno gradske poplave, odnosno urbane poplave, tako zvane. Tipičan primjer, evo, jučer, neki dan, Podgora,
Znači, klasičan primjer, rekao bi više faktora je tu utjecalo. Prvo, znači, požar se bio je požar u lipnju. Znači, nema raslinja, nema na tim padinama, obroncima Biokova. Zatim, velika, ekstremno velika količina kiše, 150 mm u sat i 15 minuta je stvarno jako puno. Čak, znači, da je bilo drveća i tog raslinja, da nije bilo požara, štete bi sigurno bilo, ali ne sigurno u tom obimu. I treće je, naravno, preizgrađenost dijela naselja na trasi, znači, bujičnog korita. E sad, tu sad idu optužbe gdje su krive Hrvatske vode koje ne čiste korita i ne uređuju korita bujica. Hrvatske vode, da li je neko ilegalno nešto sagradio na našem vodotoku, treba jednostavno pristupiti sustavnom rješavanju ovakvih stvari. Imamo li šanse u obrane od bujičnih poplava? Znači, koje su mjere, znači, zaštite od erozija i bujica? Prvo, znači, to je pošumljavanje, zatim drugo, taj uzgoj te zaštitne vegetacije, odnosno raslinja, znači redovito čišćenje korita i bujica, i četvrto, retencija, izgradnja retencija i stepenica. Nažalost, evo, na tom Biokovu bujice su takvog, nema prostora za retencije jednostavno, to vam je najbolje rješenje. Znači, moramo koristiti ove ostale tri mjere, plus eventualno gledati da li možemo preusmjeriti to korito negdje dole, da više, jer sigurno će se ovakve scene ponavljati u budućnosti. A bile su jako ružne. Da. Ružne, jako teške i srećom nažalost, da nema strada. Hrvatske vode, naravno, imali smo mi velike količine kiša, recimo na području Gračaca. Prošle godine sjećate se potop Gračaca, ove godine jako slično, 249 mm u 24 sata. Naravno, Hrvatske vode nisu tako reći da spavale u ovoj godinu do dana. Jednostavno su riješili problem Gračaca izgradnjem tog jednog novog kanala koje prime tu vodu i čišćenjem korita od tuče. Evo, i nikakvih problema, znači na području Gračaca ove godine nismo imali. Vrijeme nam brzo ide, moramo još malo do Sarajeva otići, gospodine Hođiću. Dakle, sasvim sigurno, kako ste i kazali i natuknuli, jednom dijelu stanovništva će dugoročno trebati pomoć. Je li se već razmišlja zapravo gdje će ti ljudi biti smješteni, kako će ih se vratiti u redoviti život, što će biti sa djecom koje moraju polaziti u školu, kakve sve probleme vas čekaju? Pa naravno, to je veliki izazov za cijelu strukturu civilne vlasti i lokalnih zajednica u ovim općinama i sigurno je da mi imamo situaciju da federacija proglasila stanje prirode i nesreće i u tom kontekstu koristit će se sredstva interventna za zbrinjavanje stanovništva, ali isto tako koristit će se međunarodni fondovi koji su namijenjeni u tom smislu. Kako sam rekao, Državno ministarstvo ljudska prava i izbjeglice je ponudilo određene stanove, ali i kolektivne centre za zbrinjavanje dugoročno ovog stanovništva. Oni će odlučiti da li će biti kod srodnika ili će ići u ove privremene centre i u stanove, ali svakako da postoji i razmišljanje, pretpostavljam, i u vladinim strukturama da se izgrade stanovi za smještaj ovog stanovništva. Ono što mi možemo raditi u ime Crvenog križa i drugih humanitarnih organizacija jeste da pomognemo građanima u ovom smislu obezbeđenju osnovnih uvjeta u sanaciji stambenih jedinica, oni koji ostaju tu. Naravno, državne strukture i civilna zaštita, sam sasvim sigurnosti Bosne i Hercegovine, će razmišljati kako da sanira infrastrukturu, to su njovi zadaci, i obnovi sistem elektroprivrede, vodoprivrede i tako dalje. Ali nama ostaje da pomognemo dugoročno građanima, ranjivim grupama posebno, jer ne možemo svima pomoći, ali u okviru naših kapaciteta nastojat ćemo pomoći građanima u obezbeđenju osnovnih uvjeta da imaju i stanovanje, i zdravlje, i zdravstvenu zaštitu i sve ono drugo što treba svima nama koji živimo na ovoj planeti. Gospodine Hođiću, hvala vam lijepo što ste se uključili u Otvoreno, odvojili vrijeme. Znam da imate jako puno posla. Sretno sa potragom za nestalima i naravno sretno u svim ovim okolnostima. Hvala vam lijepo. Pozdravili smo gospodina Hođića u Sarajevo. Gospodin Rakovac, samo za kraj, molit ću vas kratko. U sve ovo što se događa, trebamo se promijeniti, smijenjuju se protokoli, novi su izazovi, prirodne katastrofe, sutra ne znamo što će se dogoditi. Je li se mijenjaju spasilačke službe? Spasilačke službe u Hrvatskoj trebaju pratiti trend izazova sa kojima se mi kao društvo suočavamo. Naravno, moramo više ulagati u civilnu zaštitu, u službe koje se bave pomaganjem i spašavanjem,
i naravno taj cijeli sustav dobro koordinirati kako bi u slučaju velikih nesreća, katastrofa koje zahtijevaju zahtjevnu koordinaciju bio pravovremen i učinkovit. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog večeras. Naravno, jedna tema o kojoj možemo uvijek razgovarati, a i razgovaramo često. Nadamo se da nećemo imati nekih ozbiljnijih povoda tako skoro. Hvala vam lijepa. Biće još poplava u budućnosti pa ćemo se vidjeti. Biće, no, nismo završili na najbolji mogući način. Hvala vam, nadamo se da neće biti strašno. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Naravno, ostanite dalje uz programe Hrvatske radio televizije. Želimo vam budućnosti.